večer, dragi gosti, dragi prijatelji. Dobrodošli na 4. posavsko posjelo. Ja sam Danica, pozdravljam vas ispred ekipe obiteljske radiotelevizije Valentino, koja je ovoga puta zadužena za snimanje ove veličanstvene zabave, a pozdravljam vas i u ime domaćina, u ime obitelji Mišić. Ja vas molim jedan pljesak za njih, za organizatore koji se svake godine potrude da vam organiziraju ovako lijepo druženje. Nadamo se da će to potrajati još dugo godina. Ja vam želim ugodnu zabavu, opustite se večeras i uživajte, a sada ću pozvati gospodina Matu Mišića da mi se pridruži ovdje na sceni kako bi vas osobno pozdravio, a dok nam on dođe ovdje na scenu, ja ću vas podsjetiti da će vas večeras zabavljati velike zvijezde. Tu su Beko, braća Vidovići, Kristina Ivanovići i kulturno-umjetničko društvo Djeca dijaspore, kao i Šejla i Lejla koja će vam također otpjevati nekoliko pjesama. Gospodin Mišić je spreman, molim vas aplauz za gospodina Mišića koji nas uvijek srdačno dočekuje. Hvala vam na tome. Hvala Danice, hvala vama što ste došli, što ste uvijek naši vjerni pratioci, znači uvijek mi tu znači ste sa nama. Pozdravljam ovim putem obiteljsku televiziju Valentino, također isto cijelo osoblje. Vas posebno se zahvaljujem što uvijek odvojite vrijeme i za znak zahvalnosti po običaju imamo jedno iznenađenje za vas, to je ovaj buket cvijeća koji će na naše od folklora, vodice folklora u narodnoj nošnji, našoj znači posavskoj nošnji, predati. Hvala vam puno, kao što sam rekla, uvijek ljubazni. Hvala puno, evo, gospodin Martin Klarić je tu, pa da nam kaže nekoliko riječi o kudu Djeca dijaspore. Prvo, dobro večer svim prisutnim ovdje u ovom prelijepom domu Atak Puhajmu, na ovom prelijepom posavskom posjelu. Onako od srca pozdravljam sve gledatelje obiteljske televizije Valentino iz ovog prelijepog Atak Puhajma. Od srca ispred ovog našega Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Djeca dijaspore Atak Puhajm. Dragi moji, radimo kratko, ali kako to kažu slatko. Imamo mjesec dana male, godinu dana velike ove folkloraše i nadam se da ćemo večeras pokazati nešto prelijepo u ovom našem domu u Atak Puhajmu. A prije toga, dok ne završim onako, ja ću sada, nije mi to bilo, kaže, u programu, ali ću od srca da pozdravim našeg Frantu Tomasa, župe Blažene Djevice Marije ulice, koji je stigao večeras. On će sutra i danas i preko sutra biti u misiji u Lincu, ali rekao je, doći ću sat vremena da vidim ovu Posavinu u Gornjoj Austriji. Hvala vam još jednom svima od srca i budite uz nas kao što smo mi svi uz vas. Hvala lijepo! Hvala gospodinu Klariću, još jednom pozdravimo kud Djeca dijaspore i to malu skupinu koja će nam se predstaviti sa jednom koreografijom. Uživajte!
predstavila su nam se i mala skupina, dakle, kulturno-umjetničkog društva Djeca dijaspore, a sada za sve ljubitelje izvorne pjesme je jedna odlična izvorna skupina. Večeras je ovdje sa vama Željko i Stjepan, braća Vidović, molim vas pljesak za njih. Upravo nam nastupaju, sada slobodno možete i vi zaigrati i sigurno sam da će biti dobrih veselih pjesama u nastavku, ili tako Željko? Tako je, Danice, bit će. Samo dođite ovdje ispred i bit će pola i brzi pjesama. Su velika djeca dijaspore, kulturno-umjetničkog društva, velika skupina. Ja ću zamoliti samo roditelje da sada svoju djecu sklone u stranu, da ih posjednu na mjesta kako ne bi smetali velikim igračima da odigraju koreografiju koju su pripremili za vas. Molim vas još jednom pozdravite kulturno-umjetničko društvo Djeca dijaspore.